nam slavni i veliki bubnjar Led Zeppelin ujedinio je vrhunske glazbenike i doveo ih u Dubrovnik. U sklopu velike turneje naziva Celebrating John Bonham, a povodom godišnjice njegove smrti. Pjevač svita Paul Manzi, basist Black Sabbatha i Stinga Lawrence Kotel, gitarist, naš domaći osnivač Crne Udovice, danas vrhunski glazbenik Zvonko Kajtner Toka i bubnjar Bernhard Belc dali su temelj kako bi na binu izišao najveći živući bubnjar svih vremena, vremešni, ali energični Ian Pace. Izvodili su hitove Deep Purple, Led Zeppelina, Whitesnake i ostalih rock uspješnica na kojima su se glazbeno odgojile i oblikovale nebrojene generacije, pa je Revelin urlao od žestokog ali fantastičnog zvuka. Stunningly beautiful. Not just this place we're in, this amazing fortress. When we walked out of here to go and meet up with our car, the big main street is just stunning, you know. It's unique. I don't think I've ever seen anywhere like it. Finale za kraj donijelo je izvođenje jedna od najvećih pjesama svih vremena, Stairway to Heaven, kojeg je nevjerojatni pjevač ovog posebno za ovog priliku okupljenog benda otpjevao tako da se ledike užilava. Nastavljaju turneju slaveći Johna Bonhama i njegovo sviranje, koje je i danas sinonim za vrhunski bubnjarski show, a dubrovačka će publika ovaj koncert dugo pamtiti.